Imam engu, tako da danas sam neproduktivna. Bok ekipa, moje ime je Petra i dobrodošli u novu ediciju Teta u gradu gdje rušimo stigmu menstruacije i menopauze. Što misliš koliki postotak žena se osjeća nesposobno za rad kad imaju menstruaciju? 60. Ne bi znao. Imam engu, tako da danas sam neproduktivna. Sa kim? Nemam pojma, ja dijelim sa svima. A s drugim kolegicama? Mislim, jasno mi je da će dijeliti s kolegicama, jasno mi je da će se bojati reakcije muškaraca, da ne ispadnu slabije ili nešto. Još je dosta mali postotak koji neće nikome reći. Istina je, ne priča se puno o tome, sigurno ima više prostora za takve neke rasprave. Ali mislim da velik postotak misli da nije tabu. I dalje sakrivat uložak kad će ga ići promijeniti. Ok, da, iznenadila, mislila sam da puno više ljudi smatra da nije tabu jer kao uzima se zdravo za gotovo to što se žena skriva, što ne priča o tome.